Ja sam imao stvarno dosta težak put da dođem danas gdje sam. Ta ljubav prema fudbalu, prema sportu me uvijek gurala napred i dan danas. Ta ljubav me motiviše da radim još jače, da budem svaki dan još bolji. Ja sam igrač koji je 3 puta bio 6 mjeseci bez kluba, koji je bio na probama u 10 srpskih klubova, u 15 klubova u inostranstvu i ta želja da za uspjehom me uvijek gurala napred i stvarno uvijek sam imao to u sebi da nikad nisam odustajao, da sam uvijek dao svoj maksimum i za mene neuspjeh nije postojao. Ja se i dan danas sećam rečenica neke moje supruge, po šta ćemo da radimo ako ne uspeš i to. Ja sam uvijek pričao da ću sigurno uspjeti, da ću dati sve od sebe do posljednjeg. Nikad nisam želeo da osjetim sutradan ili posle ako odustanem, da osjetim da nisam dao sve od sebe. Ja garantujem da svako ko dao sve od sebe, da uvijek dobije svoju šansu, dobije svojih 5 minuta i meni se na kraju to isplatilo.